prije spomenuli, moj kolega Marko Pupić-Bakrać je jutros bio podvrgnut policijskom pretraživanju obiteljske kuće zbog navodnih prijetnji koje je govorio prema zadarskom županu Božidaru Longinu. Kako se čini, radi se o Facebook statusu u kojem je on spominjao, ja ne znam sad točno to citirati, ali jednom visoko pozicioniranom političaru se sprema kineski ražanj. Znači, to je po meni eto toliko bezazleno. Ta Facebook objava je objavljena 8.10. Evo, danas je prošlo već 20 dana od toga i župan Longin je odlučio cijeli represivni aparat uputiti na oporbenog vijećnika, odnosno na jedinu oporbu u ovome gradu i u ovoj županiji, na način da se služi sa svim mogućim pritiscima koji su dozvoljeni. Kineski ražanj u slobodnom prevodu znači politička eutanazija, što bi značilo, znači, nikakva prijetnja smrću, životom ili nečim, znači politička eutanizacija, znači jednostavno eliminacija iz političkog života, i on je aludirao na to da Plenković više neće trpiti nikakve političare koji su umuljani ili koji su povezani sa raznim koruptivnim aferama i sa raznim koruptivnim radnjama. Znači, on je aludirao tu na način da Plenković, to jest, ajmo reći, apelirao na Plenkovića da ni Božidar Longina, ni njegov imenjak Kalmeta više ne obnašaju nikakve funkcije u političkom životu Republike Hrvatske, pa tako i grada Zadra i Zadarske županije, što je, eto, župan Longin shvatio kao prijetnju svom životu, i odlučio je potegnuti policiju, znači odlučio je prijaviti ga za prijetnju životom, smrću. To je konkretno što sam sad saznao, sad ću ići do policijske postaje, pričekati da izađe, pa vjerojatno će on tamo dati svoj iskaz još do. Hvala.